Pripadnici policijske uprave Istarske nastavljaju s obilježavanjem Dana policije. Danas su u Puli položeni vijenci na gradskom groblju te kod spomenika hrvatskim braniteljima u parku Franje Josipa. U Domu hrvatskih branitelja održana je svečana akademija. Inače, obilježavanje Dana policije i njihovog sveca zaštitnika Svetog Mihovila započelo je još prošle subote kada je održano prvenstvo policijske uprave Istarske na utrci od 5 km. A jučer je na parkiralištu Karolina u Puli na Riječkom gatu održan i Dan otvorenih vrata. Tako je građanima predstavljen rad različitih rodova policije uz pokazne vježbe, natjecanje policijskih motociklista i druge aktivnosti. Osim samih policajaca, današnja svečana akademija u Domu branitelja okupila je i brojne uzvanike, predstavnike županije, članove obitelji poginulih policajaca, predstavnike sudstva, čelne ljude brojnih istarskih gradova i općina, državne uprave, MORH-a te mnoge, mnoge druge. Prisutnima se prvi obratio načelnik policijske uprave Istarske Božo Kirin. Ovo je dan kada se prije svega prisjećamo i odajemo počast hrabrim policajcima koji su početkom 90. prvi organizirano stali u obranu domovine. Nemjerljiva je njihova žrtva, 755 poginulih policajaca, više od 3600 ranjenih i 31 nestali hrvatski policajac. Sve je to utkano u temelje hrvatske države i moderne hrvatske policije. Prisjećamo se i odajemo počast požrtvovnosti policijskih službenika koji su svoje zdravlje i živote dali pri obavljanju časnih i odgovornih policijskih dužnosti. Svi oni poticaj su nam da svoj poziv obavljamo časno i na dobrobit svih naših građana. Svakako se želim zahvaliti i odati priznanje svim policijskim službenicama i službenicima Policijske uprave Istarske koji su svojim zalaganjem i predanosti poslu osigurali visoku razinu sigurnosti u našoj županiji. Posljednji događaj u povodu ovogodišnjeg obilježavanja Dana policijske uprave Istarske odigrat će se sutra 27. rujna u Rovinju, gdje će se na glavnom gradskom trgu održati Dan otvorenih vrata policijske postaje Rovinj.